Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obratio se građanima Srbije direktno iz Istanbula, gdje će imati tete-a-tete sastanak sa potpredsjednikom Turske Erdoganom. Predsjednik Vučić stigao je u Tursku, a na aerodromu dočekan je uz najveće počasti. Danas će biti zvaničan sastanak sa Erdoganom. Mi se često viđemo. Važno je za Srbiju da ima dobru komunikaciju sa Turskom. Ona je jedna od sila koja je sve važnija u svjetskim okvirima. Njihov svaki potencijal je ogroman. Blizu su Srbije i imaju veliki utjecaj u regionu. Trudimo se da sa njima imamo najbolje odnose, rekao je Vučić. Kada je reč o nastavku dijaloga sa Prištinom u Briselu, predsjednik Vučić rekao je da se plaši da je želja da se proizvede neki novi 17. mart na Kosovu. Albanci ne žele da razgovaraju o zajednici srpskih opština. Hoti je rekao da je to završeno još 2013. godine, a danas je 2020. i to kraj, a vi još niste ispunili svoje obaveze. Ne znam da li se time hvale ili žale. Ono što je meni čudno, da niko ne želi da prikaže neuspjeh, niti da ukaže na to ko je krivac. Mnogo bi svima bilo lakše da kažu da je krivac Srbija. Mi nikad nećemo bežati od dijaloga, mi sve radimo kako bi postigli kompromisno rješenje, ali njega neće biti dok ne dođe do promjena u glavama ljudi u Prištini. Znate, Srbiji nisu više zatvorena vrata u Americi. Mi smo situaciju polako promijenili. Neće Amerikanci promijeniti svoj stav o nezavisnosti Kosova, i to je tako. Ali imamo veći manevarski prostor, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić.